Zašto je važno da osvijestimo kontrakciju mišića koji radimo? Istraživanja su pokazala da bolji učinak ima na mišiće kada se koncentriramo baš na taj mišić koji u toj vježbi radi. Na primjer, kada radimo čučnjeve, da se koncentriramo na gluteus i kvadriceps, dakle na mišiće koji najviše rade kod čučnjeva. Benefiti takvog vježbanja su da se aktivira što više mišićnih vlakana, a time će mišić biti jači i brže će rasti. Pravilnije ćemo izvoditi vježbu jer se koncentriramo na sami mišić koji radimo i na taj način će teže doći do ozljede. U aplikaciji kada otvorite vježbu, pogledajte koji su mišići aktivni kod svake vježbe, tako da odmah znate na koje mišiće se trebate koncentrirati. Isto tako je jako bitno da mišić stisnemo do kraja. Na primjer, kod biceps pregiba u gornjem položaju stisnemo mišić do kraja i osvijestimo njegovu kontrakciju, a dole kada ispružamo ruku, odnosno kada se mišić izdužuje, ne opružimo do kraja, nego nek ostane bar malo savinuti lakat kako bi mišić ostao u kontrakciji. To vrijedi za sve vježbe koje radimo. Sad sam ja napravio primjer na primjerice bicepsu. Isto tako i na spravama, primjerice u ovoj vježbi za leđa, najviše radi leđni mišić latissimus i pomaže biceps. Dakle, na njih ćemo se koncentrirati. Povlačimo prema dole, osvijestimo stiskanje leđnog mišića i mišića bicepsa i zatim u gornjem položaju ne opuštamo te mišiće, nego ih držimo napetim. Znači, osvijestimo kontrakciju. Znači, u leđnom mišiću i u bicepsu. Dolje povlačimo, svjesno ih stisnemo. U gornjem položaju držimo ih napete, ne opuštamo. Isto je i kod čučnjeva. Znači, svjesno stisnemo kvadricepse i stražnicu. U gornjem položaju ne ispružimo koljena do kraja, nego svjesno stisnemo kvadriceps i stisnemo mišić stražnice. Idemo dolje i isto tako osvijestimo koji mišići nam rade. Prilikom podizanja ih kontrahiramo, svjesno stisnemo.